U ime Allaha, milostivog, samilosnog, draga braćo i sestre, dragi vjernici. U ovim trenucima naše su misli s hadžijama u Mekki. Ponosni smo na njih i zajedno s njima izgovaramo riječi kojima veličamo našeg gospodara Allaha uzvišenog. S njima smo jedno. Ta naša jedinstvenost u vjeri neka prođe i u stvarnost činjenja. Neka nas to vjerovanje zbliži, neka hadž bude naše okupljalište i zborište, mjesto nade u bolje sutra svih ljudi na zemlji. Ove godine je hadžska mjesta pohodilo veliki broj naših hadžija. Iz njihova pregnuća crpimo pouku i mi koji nismo otišli na hadž. Zajedništvo u kojem će biti i čistota njihove vjere inspirativni su i za nas u brojnim našim naporima. Stoga budimo zajedno i budimo jedno. Neka nas Božja riječ zbližava, neka nas pokornost njemu ujedinjuje. Pozivam sve vjernike u našoj prelijepoj zemlji da oslušnu ovaj glas i da spoznaju njegovu ljepotu u vremenu zaglušujuće buke razjedinjavanja i destrukcije. Braćo i sestre, muslimansko hodočašće i Kurban Bajram su naše prisjećanje na Božijeg poslanika Ibrahima alejhi selam i njegove blagoslovljene sinove Ismaila i Ishaka. To je i podsjetnik na korijene svih objavljenih vjera, judaizma, kršćanstva i islama. Te poruke zajedništva treba da izgovaramo i stalno ponavljamo, ne bi li se one čule. Zato će muslimani sutra Bajram podijeliti sa svojim bližnjima i svima koji žive u duhu Ibrahimovskog zajedništva. Neka Allah uzvišeni primi obrede naših hadžija i neka se svojim porodicama vrate čisti od grijeha. Neka primi njihove i naše molitve za nas i našu domovinu. Neka primi i naše kurbane, naše uzdanice u dobrima ovog i onog svijeta. Kurban Bajram čestitam svim muslimanima i muslimankama u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji i bošnjačkoj dijaspori. Želim da ga u miru, sreći i berečetu dočekaju sa svojim najbližim i najdražim. Bajram Šerif Mubarek Olsun.